Dakle, izboji lošeg vremena, kako ste sami u svom pitanju naveli, jesu jasna posljedica klimatskih promjena. Nažalost, nismo ih svjesni do onog trenutka dok se ne događaju nama samima i dok nismo izravno pogođeni. Vrlo često je to slučaj. Što se deforestacije tiče, naši napori u smjeru još jednom jačanja šumskog potencijala, ne samo u urbanim područjima, što je ovdje konkretno slučaj, jer on je relativno malen u urbanim područjima, već prije svega u područjima koja su prirodno zato pogodna, je vrlo jasna. Dakle, mi ćemo u tom smjeru ići. Deforestacija je nešto što se dijelom događa, kao što znate, ilegalno. Kad govorimo o funkcioniranju hrvatskih šuma, u tom kontekstu ministar za poljoprivredu sigurno može više reći, međutim, uvjeren sam u to da naša struka u hrvatskim šumama čini sve da se ovom uopće, da se sječi pristupa planski i onda kada je to potrebno. Nisam siguran kakvi su uvjeti bili na području Dicma. Prije nego što smo se ovdje sreli, naravno kontaktirao sam Hrvatske vode, jer su Hrvatske vode uvijek prisutne u situacijama plavljenja, odnosno situacijama obrane od poplava. Koliko imam informaciju, Hrvatske vode su od samog početka na terenu i to je ono što ćemo činiti dok se zapravo s ovim problemom, ovom problemu ne izađe na kraj. Ono što nam ne ide u prilog je činjenica da drugi dio ovog tjedna ponovno donosi obranu.